Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus iz Galileje na Jordan Ivanu da ga on krsti. Ivan ga odračaše: "Ti mene treba da krstiš, a ti da k meni dolaziš." Ali mu Isus odgovori: "Pusti sada. Ta dolikuje nam da tako ispunimo svu pravednost." Tada mu popusti. Odmah nakon krštenja izađe Isus iz vode. I gle, otvoriše se nebesa i ugleda Duha Božjega gdje silazi kao golub i spušta se na nj. I eto glasa s neba: "Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina." Hvaljni si Marija, braća i sestre, dragi smo Kvašice, dragi smo Kvaši, dragi mladi, svi koji pratite evo, ovaj naš program. Radostan sam reći vam, evo danas slavimo blagdan krštenja Gospodinova i kao svećenik sam imao priliku puno puta krstiti djecu. Pa bilo je tu i onih, ja bih rekao, manjih grupa kada sam imao krštenje za više djece. I uvijek mi je bilo lijepo primijetiti ove razlike između novorođenčadi, različite reakcije na samom obredu krštenja. Pa sigurno postoje nekoliko podražaja na koje djeca reagiraju tokom krštenja. To je prvo svećenik, voda, ulje, ova bijela haljinica, svjetlo, pa i sama gužva koja se stvori oko njih na slavlju sakramenta krštenja možda nije tako uobičajena u ostatku evo njihovog mladog života. Imamo nekada novorođenčad koja oštro gledaju, prate svaki pokret s jednom velikom radoznalošću. I oni su poput ovih gledatelja na teniskom terenu, pomeću glavu prema svakom podražaju. Obično su tihi, ali su aktivni. Kada primjerice roditeljima i kumovima uručujemo svijeću, ta bi djeca također pokušala pružiti ruku i neka malo veća inzistiraju na tome možda da i sami drže tu svoju krsnu svijeću. Uistinu je radost gledati puno djece na krštenju. Imamo tu i ove tvorce buke. Mi svećenici i župnici često puta se znamo našaliti na njihov račun pa reći da su nam oni budući članovi crkvenog zbora. Evo, to su ti mali i nemirni plačljivci. Kada hladna voda dodirne njihovu glavu tijekom krštenja, vrište i teško ih je smiriti. Oni nekada i testiraju, evo, jednostavno strpljivo svojih župnika koji nekada žele možda podijeliti krštenje u žurbi, jer su prije toga imali nekoliko dužih euharistijskih slavlja. Tu su i djeca spavači, nemaju pojma što se događa, možda su dobro nahranjeni, ugodno se opuštaju i kada su kršteni možda se malo trgnu od te hladne vode, ali se ne trude ni otvoriti oči, bezopasni su. Ali rekao bih kao mladi župnik, nekada kada imamo puno takve djece, onda nije tako zanimljiva atmosfera na samome krštenju. Ne pokušavam ovdje donijeti zapravo vrijednosni sud o reakciji dojenčadi. To možda neće reći ništa o tome kakvi će oni biti kršćani kada odrastu. Ali ovakve reakcije vrijede i za nas odrasle kršćane. Vrijede za tebe i vrijede za mene. Možemo biti aktivni sudionici svoga krštenja, činjenice da smo kršteni. Možemo biti negativni kritičari, možemo biti samo hladni i ravnodušni nad činjenicom vlastitoga krštenja. Što za nas, braćo i sestre, znači krštenje? Ako smo kršteni kao novorođenčad, tada bismo trebali biti zahvalni našim roditeljima koji su nas obdarili vjerom koju smo primili. Oni su nas evangelizirali. Oni su nam bili prvi nositelji radosne vijesti. Naravno, ne bismo trebali zaboraviti da smo primili sakramenat svete potvrde. Nakon što smo dosegli taj
to doba razuma. Tako je potvrđeno zapravo naše krštenje. Tako je započelo naše putovanje, to naše kršćansko životno putovanje. I na ovom putovanju, poput ove novorođenčadi o kojoj sam govorio na početku ovoga razmišljanja, i mi se možemo zapravo ponašati na tri načina. Možemo biti samo kamperi, mislimo da smo negdje došli, pa postavljamo šatore i živimo u tome svome malome svijetu. Možemo biti gunđala, da se samo usredotočimo na ono što je negativno, ali mislim da nas Bog poziva i na to bi vas i ja želio potaknuti danas u ovom videu, u ovoj snimci. Bog nas poziva da budemo izabranici, da se osjetimo da smo izabranici, da budemo aktivni sudionici. Naše iskustvo Boga moglo bi se produbiti svaki put kada se odlučimo biti Bogu na raspolaganju. To ne znači da tu neće biti kušnji, da tu neće doći do krize. Ne zaboravimo da i Evanđelje zapravo govori o jednoj kušnji, krizi koju je iskusio i sam Isus nakon svoga krštenja. Kušnje su tada trenuci razlučivanja. Kroz sakramenat krštenja podsjećamo da nam je uvijek dostupna milost Božja, da nam je uvijek dostupna njegova pomoć, njegova besplatna pomoć. Na nama je da sa zahvalnošću zapravo prihvatimo svaki Božji dar. I konačno, baš kao što je i Isusovo krštenje bilo potvrda da je Isus Sin Božji i da je Bog prisutan u njegovoj osobi, i naše vlastito krštenje nas podsjeća da smo i mi djeca Božja, da Bog želi biti s nama, da želi djelovati kroz nas. Krštenjem postajemo i dio vjerničke zajednice. Ova zajednica crkva prati nas na našem putu kroz naše križeve do našeg vlastitoga uskrsnuća, a i mi smo pozvani podržavati jedni druge na ovome putovanju. Pa evo, neka nam u tome pomogne i ovaj trenutak pod smokvom.